Iznimno mi je drago što sam ovdje u dugogodišnjim partnerima i što mogu još jednom s vama podijeliti planove za Terry Fox Run, Terry Fox Turku u Zagrebu, jednu od najuspješnijih trka u svijetu. Drago mi je da mogu najaviti već 19. Terry Fox Turku u Hrvatskoj. Puno vas na priču o Terry Foxu, kanadskom heroju koji nam je svima inspiracija. Prije 37 godina započeo je maraton Nade sa ciljem da prijeđe cijelu Kanadu trčeći maraton svaki dan i to sa protezom na nogu. Bio je odlučan i htio je sakupiti novac i javnu podršku za istraživanje raka. Na kraju je uspio pretrčati 5373 km prije nego mu se rak vratio. Ušao je u srce milijuna Kanađana, a danas se trče tisuće Terry Fox trke u Kanadi i diljem svijeta. Pored toga, sakupljeno je preko 650 milijuna dolara za istraživanje raka. Simbol nade svim oboljelima, njihovim obiteljima i svim ljudima koji su se ikad susreli sa bilo kakvom bolešću. Mi smo izuzetno u ime organizacijskog odbora ponosni da možemo reći da već 19. godinu za redom organiziramo ovu trku u Hrvatskoj, u gradu Zagrebu, na jezeru Jarun. 19. izdanje Terry Fox Runa ove godine održat će se 23.9. na Jarunu, a tome prethodi već standardna, tradicionalna prodaja majica, humanitarna prodaja majica sa likom Terry Foxa, koja će se održati 15.9. na uglu Bogovićeve i Gajeve ulice. Ali ovdje ću posebice naglasiti šta je Terry Fox napravio u dvije godine, što mnogi ne znaju i mnogi novinari ne znaju, mnogi žitelji grada Zagreba. Opremom smo uspjeli nabaviti opremu za transplantaciju koštane srži u Klaićevoj bolnici. Danas pomažemo drugima, sutra možda sebi. Zahvalite na jedan način. Zahvalnost pripada Terryu Foxu, jer zahvaljujući njegovoj misiji došla je ta donacija u Klaićevu bolnicu. I zapravo, ja bih s ovim mislima završio ovo izlaganje. Projekti koje Terry Fox, znanstveni projekti koje Terry Fox nam uvelike pomaže na Institutu Ruđer Bošković, su projekti koji su kojima je znanstvena podloga istraživanja, dakle kojima mi želimo analizirati mehanizme koji dovode do nastanka raka, ali koji bi mogli imati u konačnici primjenu u boljoj preventivi, u boljim novim terapijama raka. Zahvaljujući Terry Foxu mi smo dalje i 13. i 14. i 15. i prošle godine dobivali veliku pomoć kroz ovu donaciju koja nam je pomogla u tome da održavamo kontinuitet istraživanja raka, koja sve više daju sve bolje i bolje rezultate kojima možemo zapravo biti u usporedbi sa svjetskim istraživanjima i sa svjetskim dosezima koji su rade na tom polju. Sebedarje i ljubav se rodi s čovjekom. Ako to imate, onda ste jači od svih. Sebedarje i ljubav, a to Terry Fox ranije imao. Sebedarje, pozitivna strast i ljubav. I zato u tom mladom čovjeku, koji je skoro 5500 km u Kanadi, prošao, ja sam išao 3 puta u Kanadu, 4 puta u Ameriku, avionom sam prošao, od Vancouvera do Toronto. Pa to traje. A zamislite sada je to jedno 2 puta pretrčati.